Ovaj tjedan svašta je moguće i pripremite se na scenarije u svim pravcima. Prvo ćemo krenuti sa tim vijestima vezanima za bitcoin, a onda ćemo proći još neke druge teme tako da ostanite do kraja ovog videa. Zašto bi se moglo dogoditi da Bitcoin ovaj tjedan dotakne i 30.000 dolara, a zašto bi se moglo dogoditi da Bitcoin ovaj tjedan dotakne i 16.000 dolara da krene gore da krene dolje u svim pravcima može. Vidjeli ste prije par dana samo jedna preskonferencija, konferencija ono popodne u 6 sati kad su objavili da imaju neke ek ekskluzivne vijesti i tako dalje, koja se panika stvorila, kako je brzo dolje pala cijena, na kraju se ispostavilo da je ništa. Ovaj tjedan u Americi imamo čak osam konferencija. Ne jedna, nego osam. Treba pratiti sve vijesti. Jedna jedina loša vijest. Neke krive brojke, loše brojke, loši parametri. Podaci da je gospodarstvo u onoj stvari da će krenuti sve prema dolje može biti okidač koji može pokrenuti jedan negativan trend. Isto tako, Fed je rekao da će pratiti ovaj tjedan svih osam izvještaja i jednostavno i na njima će temeljiti svoje buduće odluke početkom drugog mjeseca da li će se dizat kamatne stope, da li će se printat, koliko će se printati još novca, kolika će biti cijena zaduživanja Amerikancima, jako puno je toga što utječe na stanje svijesti tog jednog ulagača koji onda treba donijeti odluku da li će povlačiti svoja sredstva, da li će ulagati svoja sredstva, ako će ulagati, gdje će ulagati, dionice, zlato, kriptovalute, derivati, srebro, rude, nemam ja pojma što što kaže Čika, jedan njegov prijatelj kaže da imam novaca za uložiti, ja bi kupio željezo. Zamislite koliko je željezo skočilo prošle godine i tako dalje. Međutim, vratimo se natrag, idemo prvo pogledati za Bitcoin. U ovom sada trenutku 22.870 je cijena i danas je dotaknuo 23.000 u jednom trenutku. Izgleda super, izgleda stabilno, izgleda jako. Jedna lagana euforija se formirala i drago mi je to vidjeti, međutim još nije postao mainstream. Tako da sve je to ok. Kad pogledamo na koji market kapu 1 trilioni i 46 milijardi dolara ukupan market kap od svih kriptovaluta i ovo je lijepo vidjeti svakako. I sada ovdje počela su neka lagana crvenila. Sjećate se prije dan dva kad ste ovo vrtili, sve se zelenilo. Ove, ove prve, tri, prve tri stavke sve se zelenilo. Tako? E sad već ima malo i crvenih i na 24 sata i dnevni i tako dalje. Logično, mnogi kupe profite, mnogi kupe zarade, mnogi kupe dobit. Vi morate znati od one najdonje to točke kad je Bitcoin dotaknuo to svoje neko novo dno prije tjedan i nešto dana, dva tjedna, tri tjedna, mjesec dana, ovisi kad je ko kupovao. Mnogi su već sada u profitu 50%. Koja banka će vam dati 50%? I normalno ako je netko stavio 100 milijuna dolara, da će on uzeti sad 50 milijuna čistoga i on onda opet kalkulira gdje će, što će. Tako da se moralo dogoditi ovo malo, ovo malo crvenila i tako dalje. Ovo vidi našeg dragog fantoma, bavili smo se i s njim, nećemo sad odmah na Fantom, bavimo se dalje sa kripto, sa Bitcoinom. Uglavnom, idemo dalje. Da li je kasno? Da li je kasno? Da li je ovo propušten vlak? Da li je ovo propuštena prilika? I tako dalje. Imam jedan strašan podatak za vas. Ljudi koji su radili sve i svašta i trgovali, prodavali, bavili se s ovim, bavili se s onim, razno, razno, na razno razne načine raspoređivali svoj novac. Ali ljudi koji su, a ima ih, koji su zadnjih deset godina svaki tjedan, znači jednom tjedno, svaki tjedan u Bitcoin uložili 10 dolara. 10 dolara svaki tjedan. Ne zvuči puno, li tako? Znate koliko danas imaju o, u Bitcoinu o, dolara? 525 tisuća dolara. Dolar cost average 10 dolara tjedno. I mi smo tek na početku. Da li vi možete sebi priuštiti možda 10 dolara tjedno? Da vi napravite dolar cost average. Bavite se s drugim stvarima, ulažite stotine dolara, tisuće dolara u razno razne projekte, igrajte se, kupujte, prodavajte, tradajte, ali sve to stavite sa strane i onda 10 dolara tjedno. Probajte vi, pa ćete vidjeti kroz 4, 5, 6, 7, 8 tjedana kako vam se mijenja mindset, kako vam se mijenja disciplina, kako je ta jedna investicija koja vam se ne čini puno jer nešto je 10 dolara, vamo igram sa 1000, 2000, 5000, 10.000 kupujem, prodajem. Ali onda stanete na loptu, i svaki ponedjeljak kupite za 10 dolara Bitcoin. I ako mislite da je kasno za ulaganje u Bitcoin na jedan takav način, onda pogledajte recimo, pogledajte ovu tablicu, pogledajte ovaj čart, pogledajte sve ove parametre, pogledajte povijest Bitcoina. Ovdje na ovom prikazu imamo od 2013. do danas kako je to izgledalo, kako smo imali bull run, pa jedna godina je trajalo otprilike lagano, lagani pad, lagano pražnjenje, pa onda imamo 3 godine eksploziju, pa opet jednu godinu teški bear market, srozavanje dolje i onda opet proces od tri godine i jednostavno do dva puta smo išli na all time high rezultat, sve smo to preživjeli i proživjeli, onda jedna godina srozavanja i to smo preživjeli jer smo još ovdje i sada ovaj spaj ovdje kao što se dogodio ovaj ovdje, kao što se dogodilo ovo ovdje i logično postavlja se pitanje da li smo na pragu da li smo na pragu novog velikog bulrana koji će nas u sljedeće tri godine dovesti ovdje na preko 100, 100 i nešto tisuća dolara. Sve vam je jasno, brojke su vam vidljive. U svakom slučaju, da li je to to? Da li je to taj trenutak? Kupuješ Bitcoin? Kužite, imamo na stolu, imamo na stolu zdjelu i unutra su sarme. Imamo 21 milijun sarmi i mi sjedimo svi oko stola i vadimo iz te zdjele. Svako sebi vadi. Međutim, nove sarme ne ulaze unutra. Nema novih. Svako uzme sebi i makne sa strane, u svoj tanjur. Logično, doćemo do toga da ih više neće biti i da će ovaj reći ovome preko puta, čovječe, daj, koliko košta tva sarma, daj da kupimo tebe. A ovaj će reći, a ja, prijatelju, 150.000 dolara. Sarma, Bitcoin, kako god hoćete. Mislim da vam je sve ja Pazite ovaj podatak. 425 miliona ljudi je bilo u kriptu prvi prvoga ove godine. Godinu, prošlu godinu smo počeli sa 306 miliona ljudi. Bili smo u bear marketu. Brojke su bile strašne, velike kompanije su propadale, kriptomjenjačnice su propadale, nekoliko miliona ljudi je ostalo bez svega. Imali smo depresiju, medijske članke koji su proglasili Bitcoin mrtvim, cijelu kripto zajednicu prevarom, jel tako? I onda u cijeloj toj atmosferi, od prvi šest od prošle godine do kraja, prošle godine, znači u posljednjih šest mjeseci, dogodi se to da u kripto svijet uđe novih 85 miliona ljudi. U bear marketu, u bear marketu, u najvećoj krizi, u najvećoj depresiji, mi dobijemo 85 miliona novih ljudi u kriptu. Što će tek biti kad se priča zakuha? Što će tek biti kad postane opet mainstream? Što će tek biti kad se sve zakuha? Mi ćemo sa ovih 425 miliona ići na ohoho, i naravno, opet treba ponoviti, za sve njih nema dovoljno Bitcoina. Naravno, nije financijski savjet, nije kripto savjet kad ja kažem kupite Bitcoin, to je moje osobno mišljenje, moj osobni stav. Vi za sebe donesite odluke uvijek, nemojte, nemojte slušati mene. Ali imajte na umu, bez euforije, hladne glave, long term, bez žurbe, pokazat ću vam sad jedan jako zanimljiv podatak koji vam može pokazati kako se sve može i u suprotnom pravcu razviti i da možda postoji mogućnost i za taj scenarij. Naravno, ako se dogodi taj scenarij, kupovat ćemo još po povoljnim cijenama, naravno. Međutim, pogledajte ljudi ovo. Pogledajte koliko je samo u sad u ovom kratkom razdoblju koliko je otkaza podijeljeno. 59 tisuća ljudi su otpustili Google, Microsoft, Amazon, Salesforce i Facebook. devet tisuća ljudi možda danas nema za kruh, za režije. Da li je recesija, ona baš jaka recesija na vratima i pred vratima, baš to će nam otkriti sve ove brojke koje očekujemo ovaj tjedan, baš to će nam otkriti svi ti ekonomski pokazatelji, baš to će nam otkriti početkom mjeseca odluke u Americi, da li ide se u dizanje kamatnih stopa, koliko će se novca tiskati, što će se događati u svijetu i zato treba pratiti sve te brojke bez euforije, mrtvi, hladni, znači doslovno kao, kao špricar, što se kaže, kao gemišt, treba biti hladan promatrati sve ovo i nema euforije nema FOMO nema feeling of missing out Idemo malo do Ujedinjenih Arapskih Emirata, idemo malo do Dubaja, oni su rekli, ljudi koji vode znači Dubai, ljudi koji vode Emirate, rekli su da će kriptovalute igrati važnu i značajnu ulogu u budućnosti, u razvoju ove zemlje. Oni se već sada pripremaju, imaju posebne znači projekte, posebne studije, posebno sve živo su podesili razvoju svoje zemlje od onog trenutka kad ostanu bez nafte, kad ostanu bez goriva, kad ostanu bez derivata. Oni znaju da se taj trenutak mora jednom dogoditi i oni žele u tom trenutku i dalje biti svjetski lideri, biti lideri u gospodarstvu, biti lideri u financijama i tako dalje. I baš zato, baš zato prihvaćaju sada kriptokompanije, baš zato je prošle godine više od 500 kriptokompanija preselilo svoje poslovanje u Dubai, kripto start-upovi, razno razne menjašnice, sve živo seli tamo i ljudi očito znaju zašto idu tamo. I opet se vraćamo na to. U Emiratima su svjesni da nafta jednog dana više neće biti. A da li ste vi svjesni da bitcoina jednog dana više neće biti? To je pitanje koje bi svatko sam sebi trebao postaviti i onda donijeti odluke za budućnost, za sebe, za svoju djecu. Vidimo se uskoro svakako, pogledajte još neki video tu na kanalu. Veliki pozdrav!